čovječanstvo na raskrižju. Dobar dan, dobro došli u novu emisiju Čovječanstvo na raskrižju. Ostanite s nama sljedeća 2 sata uz pregršt interesantnih, vrlo interesantnih tema. A s vama su danas kao i obično Dražen Kasalo za urednik i voditelj, te za pultom Željko Terzić. Postoji nevidljivi svijet koji na nas utječe, sa njegovim manifestacijama se stalno susrećemo, ali o tim temama se nerado govori jer odmah te proglase luđakom, čudakom i slično. A često ljudi u manifestacijama tog nevidljivog svijeta prođu loše jer ništa o tome ne znaju. Ukratko, pate zbog nedostatka znanja. Tako, na primjer, malo tko zna o utjecaju podosobnosti na čovjekov život, a one mogu, ako su aktivne, zamijeniti sekundarnu svijest, dakle ne primarnu, i onda čovjek to neće niti primijetiti. Podosobnost se može i djelomično ubaciti, a može doći i do potpune zamjene. Ako je osobnost razvijena, duhovno slobodna, onda je jasno da nikakve podosobnosti ne mogu imati utjecaja, ali ako čovjek živi običnim ljudskim materijalnim životom, za njega je to apsolutno nevidljivo i neshvatljivo. Na primjer, dovoljno je čovjeka dovesti u hipnotičko stanje gdje se odsjeca sekundarna svijest i vrši se zamjena slikom koju nameće hipnotizer i gotovo. I primarna svijest i osobnost sebe već doživljavaju kao potpuno različite osobe. A kasnije, kad se sekundarna svijest vrati, čovjek se nečega sjeća, ali na razini primarne svijesti. Ako mu je hipnotizer dao naredbu da se ne sjeti ničega, neće se niti toga sjećati. Znači, neće se sjećati da je bio pjevač, glumac ili što li mu je već hipnotizer sugerirao i ono što je pod hipnozom bio. Duhovno razvijenog čovjeka hipnotizirati se ne može, jer njegova osobnost je presnažna da bi je se šutnulo u stranu. Zato treba raditi na sebi. Za početak je bitno shvatiti da je svijest alat sustava koji prvenstveno nama manipulira i živi naš život umjesto nas, namećući nam razne misli, emocije, želje i tako dalje. Svijest nas uvijek tjera u razne prepirke, bezvezne brbljarije u glavi, uvijek sve podvrgava sumnji, čak i Božje poslanike. Ukratko, svijest uvijek stoji na duhovnom putu pred čovjekom, u svakodnevnom životu, u obitelji, na poslu, posvuda. Svijest uvijek vodi k razjedinjenju među ljudima.
Smisao duhovnog rada na sebi je držati duhovne uši otvorene, a pred demonom ih zatvarati da nam ne bi pričao bajke. Kad nam taj isti demon ili ti ga svijest počne govoriti šta trebamo raditi na duhovnom putu, najčešće da čekamo da nas netko dođe spasit, netko će nam nešto dat, jer Bog je milostiv, bla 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 i tako dalje. Treba toga demona poslat zna se di. Kada čovjek krene duhovnim putem, sustav se aktivira u strahu da će izgubiti roba, odnosno hranu. Zato čini sve da čovjek ništa ne radi na duhovnom putu, da ne pomaže ljudima, da samo sjedi i čeka, da ne uči, jer šta bi učio kad i onako već sve zna. Zapravo, demoni djeluju kroz misli u našim glavama, jer one ne mogu doći iz duhovnog svijeta. Iz duhovnog svijeta dolaze ljubav i osjećajna percepcija koja sliku percipira u cijelosti od uzroka do posljedice. Ali opet ne može se očekivati da će nam iz duhovnog svijeta doći rješenje, primjerice matematičkog problema. To je domena svijesti i neće nam doći nagovještaj koje parove odigrati u kladionici da zaradimo lovu. Time se bavi svijest. Na početku duhovnog puta čovjek se zaista suprotstavlja svijesti, a da bi to mogao mora je prvo proučiti, mora nešto znati o neprijatelju. Prije svega, svijest u potpunosti blokira čovjekovo shvaćanje da postoji vrag. Budući da čovjek ne razumije da postoji vrag, ne zna ni da postoji Bog. A tada postoji sumnja u sve božansko. Pa na primjer, svijet je nastao tako što su se spojile nekakve aminokiseline, nastala je primarna stanica, pa životinje i tako dalje. Čisti darvinizam. Mnogi ne znaju da je Darwin vjerovao u Boga, a ne u vlastitu teoriju, ali njoj je posvetio život, želio slavu kao i većina. Da nije stigao objaviti svoj nedovršeni rad, objavio bi ga neko drugi od onih koji su mu bili za petama. To je bilo jednostavno naručeno i moralo se tako. Treba biti vrlo čvrst i dobro disciplinirati svoju svijest, a prema drugim ljudima treba biti tolerantan, strpljiv. Sa ljubavlju se odnositi prema njima. Pa bez obzira ako je i u nekog čovjeka demon vrlo jak i ako mu je teško pritisnuo osobnost,
U svakom čovjeku postoji potencijalni anđeo i on je vrijedan sažaljenja. Želiš mu pomoć, želiš mu nešto reći, zato što osjetiš kako je tvoj demon posustao, a ljubav u tebi bukti. Osjećaš i ljubav u drugima, osjećaš težnju drugih ljudi da se oslobode, ali njihova svijest isuviše je jaka, porobila ih je. Ako je osobnost odustala i nije se razvila, šta ćeš, šteta, tu ne može se ništa. Čovjekov izbor. Ali dok god je čovjek ovdje na zemlji, ima život, bez obzira koliko demon bio jak, osobnost ima šansu, ali prvo treba prestati lagati i živjeti bajke, te zaista pogledati u sebe, ne sotonskim očima koje će ga uzdizati i hvaliti, nego pogledati objektivno onako kako jest. Nije važno koju poziciju u društvu zauzimaš, što si postigao u trodimenzionalnosti, sve je to mrtvo. Možeš biti kralj, vladar, ali bit ćeš najnesretniji čovjek ako unutar tebe ne pjevaju anđeli, da se tako izrazim. Možeš imati čopor djece, izgraditi mnogo kuća, ali bit ćeš usamljen. Ovdje u našem svijetu po diktatu samog demona se smatra da moraš postati netko, moraš nekim ili nečim upravljati i manipulirati, a čim imaš želju nekim vladati i upravljati, tobom već upravljaju. Ti ne živiš. Demoni u nama su u stalnoj borbi za dominaciju i svako želi vladati drugim. Svatko od njih nastoji privući pažnju na sebe, netko to čini umom, netko na primjer čudnom frizurom, neko skupim autom, neko vratolomijama koje stavlja na društvene mreže. Posvuda se vodi borba za pažnju, za tu dragocjenu energiju. Pogledajmo primjer kad se rodbina ili društvo okupi na jednom mjestu, na primjer na proslavi nečijeg rođendana. Ljudi sjednu za stol, svako popije ovako koju čašicu i osobnost odmah gubi svu moć pred demonima i tako svijest prevlada. Šta se onda događa? Svatko se počne hvaliti. Kupio sam to i to, a ovaj drugi kaže to je ništa, ja sam kupio ovo. Onda neko kaže boli me to i to, a ovi kažu ma to je sitnica, da znaš šta mene boli. I tako krene natjecanje. Tko će privući više pažnje, to jest uzvisiti vlastiti ego. Naravno, u tim trenucima čovjek ne živi, već njegov demon. Osobnost svoj dragocjeni alat, to jest pažnju, prosipa na svijest.
koja je nagradu stvara iluzije. Dakle, i osobnost govori sve je u redu, ti živiš, postojiš, svijet je takav kakav jest, materijalan, ne postoji ništa drugo. Dakle, svijest pokušava osobnost uvjeriti da je slaba i nemoćna, da se prepusti njenoj vlasti. Tužno je da preko 99% ljudi nema pojma da su oni osobnosti, milijarde misle da su svijest. Ta ista svijest redovito izvještava osobnost ili bolje rečeno primarnu svijest da ne postoji nikakva nevidljiva bića, ne postoji nikakvi zli duhovi, demoni i slično. No odmah ti istovremeno uvali i strah od tih istih bića i tako nastaje disonanca u samom čovjeku. On u te stvari vjeruje i istovremeno ne vjeruje, iako se stalno s njima susreće i pronalazi dokaze. Neki idu kod vidovnjaka, a ti isti vidovnjaci uglavnom ne vjeruju u te stvari, jer među njima je, slobodno se može reći, 99% onih koji na ljudima zarađuju po diktatu sotone, to jest šarlatani. Ponekad se tijekom duhovnog razvoja u čovjeku razviju određene metafizičke sposobnosti. To su najčešće alati koje je upravo Sotona podmetnuo kako bi čovjeka udaljio od duhovnog puta. Ovaj na njih ulaže pažnju i počne se time baviti. Dobije mogućnost utjecati na nekoga, vršiti nekakvu magiju i sustav ga odvede na stranputicu. A onda obično slijedi ovisnost o alkoholu i drogama i ćao duhovnost. Zanimljiva je i jedna pojava kad su u pitanju djeca. Naime, ponekad imaju zamišljene prijatelje. Psihijatri to pripisuju nekoj bolesti ili dječjim fantazijama, ali ne znaju da je nevidljivi svijet poput oceana u kojem živi puno inteligentnih stvorenja, ponekad mnogo inteligentnijih od ljudi i svi žele jesti. Među dječjim prijateljima ima i dobrih i loših. Ponekad su ti nevidljivi prijatelji puno bolji od vidljivih prijatelja. Za djecu ta stvorenja zaista postoje. Iako često nisu zlonamjerna, treba imati na umu da su u kontaktu sa djecom zato što žele jesti. Svi žele pažnju. Pažnju naravno žele i podosobnosti, odnosno umrli. Na primjer, podosobnost može nekome doći u snu i predvidjeti mu budućnost. Ipak je sustav u potpunosti napisani scenarij koji je moguće pročitati. Neki kažu da se od sudbine ne može pobjeći i ne može za one koji žive po zakonima sustava. Tako podosobnost može lako predviđati jer za nju je to sve kao otvorena knjiga. No, kada čovjek izađe iz diktature sustava, kada se duhovno oslobodi, postaje totalno nepredvidljiv. Postojali su mnogi proricatelji kao što su Edgar Cayce,
Baba Vanga, Nostradamus i tako dalje. Mnogo toga su dobro predvidjeli, ali mnogo toga se nije obistinilo. Znate li zašto? Zato što je netko o kome je proricatelj govorio učinio korak drugačiji od onoga kojega je propisao sustav. Ili je netko iz njegova okruženja napravio korak kontra scenarija sustava i scenarij je propao, iako je glavna linija ispoštovana. Tako je Kajas predvidio veliko sranje za ovaj svijet i mi prema tom sranju idemo, ali i dalje sve ovisi o ljudima. Ako učinimo korak u drugu stranu, sve može biti drugačije. U trenutku smrti bivši ljudi, sada podosobnosti, počinju vidjeti ovaj svijet onakvim kakav on zaista jest. Njegovu strukturu koja im je dotad bila nepoznata jer se nisu bavili duhovnim razvojem. Odmah shvate da postoji vrag, postoji Bog, koliko je život raznolik, koliko je važna snaga čovjekove pažnje, što je istinska ljubav, ali tada je prekasno, jer tada kao podosobnost može utjehu i olakšanje svojih muka tražiti u parazitiranju na duši živoga, kao buhe na psu koje žive od krvi domaćina. Sad se možda pitate kako se boriti protiv podosobnosti u sebi. Odgovor je: ne treba se boriti. Ako je ta podosobnost glupa, loša i beskorisna, jednostavno je isključimo, ne damo joj pažnju. Uostalom, ako je čovjek duhovno razvijen do te mjere da kontrolira svijest, apsolutno mu je svejedno ima li podosobnosti ili čega već. On kontrolira sve, slobodan je i živi. Ali ako se nekome posreći da mu je podosobnost bila u životu nekakav profesor, onda je se može iskoristiti kao izvor znanja, odnosno informacija, knjižica u džepu. Podosobnosti treba samo pažnja, mi joj postavimo granice, to jest uključimo je kad nam treba, učimo od nje kao pomoćnika na obostranu korist i nastaje svojevrsna simbioza. Nastavak o ovoj temi u sljedećoj emisiji. Već dugo vremena u ovoj emisiji govorimo o ženama kao najvažnijoj podlozi društva utemeljenog na duhovnosti, moralu i savjesti. Uloga žene u tom smislu je malo drugačija od muškarca, jer žena po svom karakteru i potencijalu je mnogo duhovnije biće od muškarca, to jest ima bliži i spontaniji odnos sa Bogom od muškarca. U davna vremena to se znalo i cijenilo i društvo je odisalo ženskom duhovnošću i muškarcima koji su žene gledali kao boginje.
To se društvo kolektivno nazivalo matrijarhat, društvo u kojem su duhovne vrline i aspiracije bile mnogo vrijednije od pukih materijalnih vještina i sposobnosti. Materializam je bio isključivo nužno zlo, nešto što se moralo odrađivati radi očuvanja života, ali nikako smisao života. To je tako bilo nekad, kad su ljudi živjeli u miru i slozi, ali to je neistražena povijest, ona koja se pod svaku cijenu krije od ljudi. Ta vremena prikazuju primitivnima, a ova današnja progresom i napretkom. A to je naravno daleko od istine. A gdje smo danas? Jeste li možda čuli za fenomen naziva OnlyFans? OnlyFans je web stranica ili platforma sa raznim sadržajem, ali uglavnom dominantno sa sadržajem za odrasle. Znate šta pod time mislim? Jednostavno rečeno, većinu sadržaja kreiraju žene koje pokazuju svoje tijelo javno online korisnicima koji su za to spremni platiti. Prema dostupnim podacima, broj korisnika OnlyFansa stalno raste. Tih korisnika ili fanova, članova, kako god hoćete, na kraju 2024. godine platforma je imala 377,5 miliona korisničkih naloga, što je porast od 24% u odnosu na prethodnu godinu, znači 2023. A neki izvori iz 2025. i 2026. godine spominju brojku veću od 400 miliona registriranih korisnika. Istovremeno broj kreatora koji stvaraju sadržaj i koji prodaju taj sadržaj je porastao na 4,6 miliona. Ovi podaci pokazuju da je OnlyFans značajan fenomen, jer ogroman broj ljudi sa obje strane ekrana pokazuju koliko je platforma postala masovna. OnlyFans izgleda kao savršeno logičan proizvod sustava u kojem se sve, pa i pažnja i tijelo, pretvara u robu. Platforma nije stvorila prostituciju ili egzibicionizam, ona ih je samo demokratizirala i disintermedirala. Dakle, šta to znači? Kreatorice mogu ubirati novce bez posrednika. Za mnoge žene to je racionalan odgovor na nejednakost plaća, skupe živote, nedostatak socijalne sigurnosti, a neki će reći da to nije pad žena, već prilagodba sustavu koji ih već desetljećima potplaćuje u tradicionalnim poslovima. OnlyFans im nudi direktnu naplatu onoga što je uvijek bilo besplatno na Instagramu. Pogledi. Međutim, ovdje postoji jedna dvojba. Sa jedne strane, algoritamski podaci pokazuju da kreatorice imaju veću kontrolu nego ikad. Same biraju cijene, granice, sadržaj i radno vrijeme. Mnoge govore o osjećaju poduzetništva i psihološkoj slobodi. I to je stvarno. No, s druge strane, postoji i zamka algoritamske vidljivosti. Da bi opstale, mnoge su prisiljene na stalnu eskalaciju. Granice se pomiču, cijena intime pada, a publika traži sve autentičnije i često ponižavajuće oblike povezivanja.
Društvena uloga žena ovdje ostaje zamrznuta u starom obrascu. Njezina vrijednost i dalje se primarno mjeri kroz njenu tjelesnu dostupnost, samo što sad ona to naplaćuje izravno, bez svodnika. To ne bismo nazvali ukidanjem patrijarhata, već njegovom monetizacijom. Za starije generacije, ne znam je li ja spadam u to, jesam, OnlyFans je tragedija, a za mlađe to je samo, posao ku i svaki drugi. Oni ne vide razliku između prodaje svog tijela za teški fizički rad u skladištu i prodaje svog lika za digitalni rad pred kamerom. Iz njihove perspektive tijelo je samo početni kapital. Ali ono što sustav često ne vidi jest emocionalni teret, održavanje lažne intime sa tisućama pretplatnika, odgovaranje na poruke, gluma, privrženosti. To nije lagan posao, to je emocionalni rad visokog intenziteta koji društvo i dalje ne priznaje kao vještinu, već kao dar. Čak i kad žena svjesno stvara sadržaj, njeno tijelo na ekranu postaje stvar za potrošnju. Gledatelj ne vidi njezinu povijest, emocije, umor ili nadu, on vidi proizvod. OnlyFans ovaj proces čini još očiglednijim jer je cijeli model izgrađen na pretplati i narudžbi. Gledatelj doslovce kupuje određene dijelove tijela ili određene radnje kao da naručuje s menija. Može se povući i paralela sa reklamnom industrijom, filmskom industrijom ili modnom industrijom, gdje se žensko tijelo već desetljećima koristi za prodaju proizvoda. OnlyFans je samo uklonio posrednike i omogućio ženama da budu vlasnice tog proizvoda, ali sam proizvod, žensko tijelo kao dostupno dobro, ostao je isti. Postoji opasna tendencija u suvremenom feminizmu da se svaki izbor žene proglašava osnažujućim samo zato što ga je ona napravila. To je ono što neke feministkinje zovu neoliberalni feminizam. Feminizam koji slavi poduzetništvo, individualni izbor i tržište umjesto da kritizira samo tržište. OnlyFans se često prodaje kao osnaživanje jer žene sad imaju kontrolu nad svojim cijenama i granicama, ali i taj osjećaj kontrole se gubi kad shvatiš da tvoja zarada ovisi o tome koliko dobro glumiš dostupnost, koliko brzo odgovaraš na poruke, koliko se spuštaš u sve dublje zahtjeve da bi zadržala pretplatnike. Pravo osnaživanje ne bi bilo u tome da žena mora prodati svoje tijelo, već u tome da ne mora. Izbor kojeg žene navodno na ovaj način imaju je kao da biraš između HDZ-a i SDP-a. Ne zna se koji je gori.
srcu zapadne civilizacije leži jedan tihi ugovor. Žensko tijelo nije subjekt, već resurs. Ono je oduvijek bilo dostupno bogovima kroz žrtvu, muževima kroz brak, umjetnicima kroz platno, oglašivačima kroz reklamu, a danas algoritmima kroz pretplatu. OnlyFans nije iznimka u tom nizu, on je samo najtransparentnija karika. Ono što se nekad odvijalo iza zatvorenih vrata hramova ili u sjeni dvorskih ljubavnih pjesama danas se odvija na ekranima miliona, ali forma se mijenja dok struktura ostaje ista. Žena je i dalje ono što se gleda, a nikada ono što gleda. Ona je objekt, a nikad subjekt. I dok platforma slavi osnaživanje žena, sustav tiho slavi svoju pobjedu jer je uspio uvjeriti žene da je prodaja vlastitog tijela jedini oblik slobode koji im preostaje. A evo što je rekao o fenomenu odnosa sistema žena na zapadu Šahid Bolsen. To je jedan arapsko-britanski filozof. Ako ga niste nikad čuli, poslušali, možete malo proguglati. Šahid Bolsen. Pa šta kaže Šahid Bolsen? Kaže: vidio sam izvješće staro nekoliko godina koje je pokazalo da striptizete zarađuju jednako novca kao odvjetnik u prosjeku. A svi znamo za materialističku kulturu komodifikacije poput zapada. Lako je vidjeti što sustav odobrava i što cijeni, jer to se vidi po tome koliko ko dobiva plaću. Dakle, kakva poruka se šalje ženama i djevojkama kada se bogatstvo može brzo steći ako se skinu na pozornici ili pred kamerom, umjesto da razvijaju svoj um, umjesto da razvijaju svoje vještine, svoj karakter i tako dalje. Kad kažete ženama i djevojkama da ćeš morati godinama ići na sveučilište, morat ćeš biti radna snaga godinama prije nego što vas društvo novčano nagradi, to nije bilo blizu onoga što ćete nagraditi upravo danas. Samo pod uvjetom da se objektiviziraš i skineš gola ispred stranaca. Poruka je kristalno jasna. Želimo da budeš ono što mislimo da jesi, a to je seksualni objekt, i ako se složiš time, bit ćeš obilno nagrađena. Mislimo da nemaš dostojanstva, mislimo da nemaš časti, ne mislimo da si pristojan ili pristojna, mislimo da si đavolji agent i oruđe grijeha. Ti si uzrok pada čovjeka. To je duboko ukorijenjeno u kulturnom razmišljanju zapada i odjeći koja se prekriva, jer odjeća je samo za dostojanstvene. Zato te svlače na ispitivanjima i da te slome, ponize, degradiraju tebe kako bi se stvorila neravnoteža između tebe i onoga ispitivača. Rade to kako bi te učinili ranjivim i to je zapravo u biti ono što zapadno društvo radi ženama.
Šahid Bolsen kaže, oni prakticiraju sramoćenje skromnosti, sramoćenje vrlina, sramoćenje dostojanstva. Jer tko si ti da misliš da svaki muškarac u javnoj sferi ne bi trebao moći vidjeti tvoje tijelo? Što te čini tako posebnom? Zašto misliš da imaš pravo skratiti bilo kojem muškarcu pristup svom tijelu? Vaša bi tijela trebala biti javna, vaša tijela bi trebala biti ukrasi. To je takva kultura i ne žele dostojanstvene žene u javnoj sferi, ne žele čestite žene u javnoj sferi, ne želimo skromnost. Koliko su žene daleko od saznanja o vlastitom duhovnom potencijalu, toliko je i cjelokupno društvo udaljeno od Boga. Uvijek se može, a to ljudi često i rade, kritizirati sustav, jer je on takav, nakaradan i čovjek u njemu baš nema mnogo izbora. Međutim, sustav je kao dućan, može se zabrati ono što se nudi, ništa drugo. Cijeli materijalni svijet je takav, ograničen. Ali postoji i druga strana. Duhovni svijet je neograničen i on je uvijek dostupan za izbor bez obzira na ponude iz sustava. Duhovni svijet je u svakom čovjeku, u ženama pogotovo, pa je njegova dostupnost neograničena i neuvjetovana. Samo ga treba izabrati. Ali što žene danas biraju? Pogledajte na čemu im je pažnja, kakvi su im ciljevi, što im je najvažnije u životu i to opravdavaju egzistencijom, ponudom i potražnjom, samostalnošću, navodnom slobodom, woman power i tako dalje i tako dalje. Kad bi svaka žena izabrala duhovni svijet i Boga, ovaj sustav bi se urušio kao kula od karata. I izbori koji danas izgledaju neizbježni prestali bi postojati. Ratovi, glad, sukobi bi nestali, sotonski patrijarhat bi evoluirao u božanski matrijarhat. Čak bi i sam Sotona počeo raditi za Boga. Bio bi to raj na zemlji. Znamo da su žene napadane kroz povijest, omalovažavane, ubijane. Znamo da se s njima postupalo kao sa zvijerima, a sad znamo i zašto je to tako. Žena je najveći neprijatelj Sotone, stoga je on posebnu pažnju posvetio njenom padu. Iako, pretpostavljam da svi znate jer sam mnogo puta o tome govorio, Sotona nikoga ne može natjerati na išta. Sotona je uvijek samo savjetnik, šaptač, istina često vrlo glasan i nametljiv, stoga se čovjek nigdje, a pogotovo pred Bogom, ne može opravdati utjecajem Sotone. Žena je danas roba kojoj je najvažnije kako izgleda, kako se predstavlja, koliko pažnje privlači i koliko na tome može profitirati. Čast iznimkama, naravno. Najlakše je reći da nitko nije odgovoran, žene su same žrtve jer su proizvod ovakvog sustava. Ipak, to je netočno. Bolje je reći da je ženski pad, i ne samo ženski, u materializam uvelike odgovoran što je sustav takav kakav jest. Ne ljudski. Čovječanstvo
raskriži. U materijalnom svijetu u kojem obitavam, sve je tako pažljivo posloženo na način da čovjek neprestano traži potvrdu svoje vrijednosti izvan sebe samoga. Kad čovjek dopusti da mu životinjska svijest upravlja osobnošću, on automatski upada u zamku matrice koja mu nudi fiktivne zamjene za stvarni unutarnji mir. Jedan od najmoćnijih, najstarijih i najraširenijih alata tog sustava je industrija odijevanja. Ono što obično nazivamo moda ili modni trendovi. Ali ako sve to ogolimo do same srži, moda nije ništa drugo nego dobro upakirana strka namijenjena hranjenju ljudskog ega i vječne potrebe za privlačenjem pažnje. Čovjekova svijest je po svojoj prirodi stalno gladna, nemirna, nadrkana, ne podnosi tišinu i stabilnost. Ona stalno mora uljetati u nove furke, hobije i preokupacije kako bi čovjeku stvorila privid da se nešto važno događa. Kad čovjek na toj lajavoj zvijeri ne radi, ne dresira je, ona se ladno prebacuje na najlakšu moguću metu, vanjski izgled. Modni detalji, skupe krpice, brendirani satovi i sezonske boje postaju oklop koji ta ista svijest navlači kako bi sakrila vlastitu prazninu i strah od nebitnosti. To je fiktivna igra ogledala u kojoj kupujemo stvari koje nam ne trebaju, novcem kojeg ponekad niti nemamo, kako bismo impresionirali ljude koji apsolutno zabole dupe za nas. Prava slika potrošačkog društva koje smo napravili. Da bismo lakše shvatili zašto nas modni trendovi tako lako preveslaju, moramo se vratiti na osnove čovjekove strukture. Kao što životinja reagira na primarne podražaje, tako i ljudska primarna svijest u svojoj biti nosi nagon za dominacijom, širenjem teritorija i privlačenjem pažnje. U divljini ptica će širiti šareno perje, a lav će pokazati grivu kako bi signalizirao svoju snagu i moć. Čovjek sa druge strane nema šareno perje niti raskošnu grivu, ali zato ima modnu industriju. Kada pojedinac zakorači na gradski asfalt, koji nije ništa drugo nego jedna velika modna pista, njegova svijest odmah pali obrambene i napadačke sisteme. Potreba da bude primijećen, da se odskoči od mase ili da se paradoksalno u potpunosti uklopi u elitno krdo, to je pokretačka snaga svakog modnog trenda. Svijest
nam šapuće: ako obuješ ove patike s potpisom, a natakneš na nos ove očale i nabaciš ovu najnoviju jaketu, svi će vidjeti da si neko i nešto, da vrijediš, da si car. Gledat ćete s divljenjem i zavišću, bit ćeš pobjednik u toj važnoj utakmici i odnijeti nagradu za najvećeg frajera. Ali to je teški, amaterski zabijeni autogol. Onog trenutka kad čovjek povjeruje da njegov identitet leži u komadu tkanine, prekrasno skrojenom u nekoj azijskoj tvornici, njegova osobnost postaje potpuni rob. Sustav je tu igru razradio do najsitnijih detalja. Trendovi se ne mijenjaju zato što je stara obleka dotrajala, oni se mijenjaju zato što svijest potrošača ne smije ni sekunde ostati u spokoju, ne smije se pomiriti sa trenutnim stanjem. Čim se jedna furka tako izgura, izguštira, industrija odmah izbacuje novi kontingent must have artikala, stvarajući fiktivnu paniku da ćeš, ako ostaneš u prošlosezonskim krpama, bože sačuvaj, ispasti zadnji kljuse i bezveznjak u društvu. Modni trendovi nisu plod slučajnosti, niti kakve estetske evolucije. Oni su rezultat hladne proračunate strategije. Marketinški stručnjaci i korporacije vješto koriste slabosti ljudske psihe kako bi kreirali stalni osjećaj nedostatnosti. Primarna svijest prosječnog čovjeka stalno pati od teškog sistemskog ponosa i straha od odbacivanja tuđih svijesti. Sustav to odlično prepoznaje i koristi kao okidač. Pogledajmo samo mehanizam takozvane brze mode, fast fashion. To je unosni biznis koji nepogrešivo šljaka na principu umjetno stvorene oskudice i stalne rotacije. Kolekcije se više ne mijenjaju 4 puta godišnje prema godišnjim dobima. Danas imamo 52 mikrosezone u godini. Svaki tjedan u trgovine stiže novi val odjeće, a stari se ladno otpisuje. Svijest kupca reagira panično. Ako ne kupi taj komad odmah sad, propustit će priliku, propustit će vlak za važnost, ispast će iz utrke, drugi će ga prešišati i pokupiti ono najvažnije, pažnju okoline. Konzumerizam je u svojoj srži demonsko očitovanje koje se hrani čovjekovim unutarnjim nemirom. On funkcionira kao droga. Trenutak kupnje donosi majušni, fiktivni nalet dopamina, kratkotrajni privid moći i sreće dok se vrećica nosi kući iz dućana. Ali čim se ta nova krpica složi u ormar, magija nestaje, svijest se ponovo prazni, demon unutra počinje ponovo pizditi, traži novi fiks. I tako čovjek provodi život u krugu između blagajne i ormara, postojeći u vlastitoj iluziji slobode i značaja. Naravno, sva ova tuga nestaje samo na odjeći.
Moda je tek ulazna karta u sveobuhvatni kontingent modernog konzumerizma koji je premrežio sve segmente našeg života. Svijest je jednako gladna i kad je u pitanju tehnologija, automobili, hrana, pa čak i način na koji provodimo slobodno vrijeme. Sve je postalo stvar prestiža i privlačenja pažnje. Pričamo o modi, ali ne samo o modi odjevanja, ima i drugih moda. Na primjer, uzmimo tehnološki konzumerizam, odnosno tu vječnu utrku za najnovijim pametnim telefonima. Svake godine izlazi novi model koji ima za nijansu bolju kameru, malo brži procesor i drugačiji kut zaobljene glave na ekranu. Stari telefon odlično radi, bez jednog baga, ali lajava svijest ne da mira. Ona traži da se na stol u kafiću istovari baš najnoviji model, jer on okolini kaže: nume, uspješan sam, pratim trendove, ima se para. To je identičan mehanizam kao i s modom, čisti, nepatvoreni, fiktivni ponos koji prazni džepove kupaca, ali puni račune velikih korporacija i preprodavača. Čak je i prehrana postala svojevrsni modni trend. Više nije dovoljno pojesti neki komad mesa, burek ili domaći sendvič. Ne, konzumeristička svijest traži da bude organsko. Superfood, pakirano u prekrasno dizajniranu ambalažu sa fancy natpisima po 3 put višoj cijeni, kako bi se fotografija mogla uspješno plasirati na društvene mreže i pokupiti hrpu lajkova. Jer ako nisi objavio šta jedeš i gdje jedeš džaba, onda kao da nisi ni živ. Društvene mreže su postale ultimativni virtualni ring u kojem dvonožne životinje svakodnevno ispoljavaju svoju taštinu, boreći se za pažnju kao za komad teritorija. Zanimljivo je promatrati kako se pojedini likovi transformiraju kroz modne detalje, ovisno o tome što im se događa u glavi. Kad je čovjek iznutra nesiguran, neurotičan i u konstantnom strahu od tuđeg mišljenja, modni detalji mu služe kao neka vrsta psihološkog štita. Na primjer, čemu oglobni logotipi? Što je manjak unutarnjeg identiteta veći, to su natpisi brendova na prsima veći i uočljiviji, jer svijest time pokušava prekriti vlastitu sirotinju i poslati poruku o materijalnom statusu. Sve su to manifestacije istog problema kada nema unutarnjeg mira, kada je osobnost sputana i pod diktaturom svijesti. Vanjski detalji postaju zamjena za stabilnost i spokoj. Kao kad ti voljena ekipa ispuši u prvom krugu, pa umjesto da priznaju svoje neznanje, krive sreću suca ili nešto treće. Tako i prosječan konzument krivi stari stroj, ormar za svoje loše unutarnje stanje, vjerujući da će nova kupnja brzo riješiti problem u njegovoj glavi.
Međutim, šta se događa kada čovjek zaista spozna ovu igru i njen besmisao? Što se događa kad osobnost preuzme kontrolu, odbaci diktaturu zvijeri i lagano se prebaci u poziciju promatrača? Tada cijela ova industrija blještavila, modnih pista, sezonskih boja i potrošačkog ludila gubi svaku moć. Čovjek shvati da je odjeća samo funkcionalni alat, sredstvo koje te služi da te zaštiti od kiše, vjetra ili ostalih neugodnosti vanka, a ne platforma za hranjenje ega. Kad postigneš taj unutarnji mir, postaje ti potpuno svejedno nosiš li majicu od 5 ili 500 eura. Tvoj mir ne ovisi o tome što piše na etiketi, niti ti treba potvrda da bi znao ko si. Takav čovjek izlazi iz ovog začaranog kruga, sve mu je ravno, slobodan je od pritiska da mora imati najnoviji mobitel, najmodernije hlače ili najnabrijaniji auto. Njegova svijest više nema moć da mu samo inicijativno pizdi svaki put kad ugleda novu reklamu na TV-u ili jumbo plakatu. On kupuje ono što mu treba, kad mu treba, dok ostatak vremena neopterećeno uživa u životu. Za modne kritičare i trendsetere ga boli briga. Moda i konzumerizam su možda najbolji pokazatelji stanja u kojem se nalazi današnje društvo, sve dok ljudi masovno trče u shopping centre kao u hramove, tražeći spas i identitet na vješalicama, sustav će zadovoljno trljati ruke i brojati milione. Dvonožne životinje će se i dalje žučno prepucavati oko toga tko ima ljepše krpice i prestižnije igračke, trošeći dragocjenu energiju na sve te bezvezarije. Ali za svakoga tko želi živjeti iz duše, rješenje je jednostavno. Treba prepoznati glas onog unutarnjeg demona koji stalno kamči pažnju kroz vanjske dragulije, nasmijati mu se u facu i ugasiti tu sistemsku buku. Uvaliti se u svoj mir, zahvaliti duhovnom svijetu što više ne spada u ekipu koja živi da bi bila viđena i pohvaljena od drugih i dopustiti sebi luksuz da budeš jednostavan, slobodan i neopterećen. Jer jedini stvarni i predivni trend koji nikada ne izlazi iz mode je biti čovjek, gospodar svoje svijesti, a ne rob vlastitom skupo plaćenom odijelu. Eto, draga djeco, danas smo naučili što da odijelo ne čini čovjeka. Na našim teritorijima svi su čuli za Haški sud koji je sudio zločincima u bivšoj Jugi i Ruandi, a slično tom sudu, samo sa mnogo širom jurisdikcijom, osnovan je Međunarodni kazneni sud.
poznatiji kao ICC, International Criminal Court, također u Hagu 2002. godine. Sud je radio manje više nesmetano 20 godina, podizao optužnice, procesirao mnoge slučajeve, a onda se 2024. godine desilo nešto što je ovaj sud stavilo u velike probleme, kako političke, tako i egzistencijalne. Ne samo sud, već cijeli međunarodni pravni poredak. Šta se desilo? ...21. studenog 2024. prije znači godinu i pol, malo više, skoro 2 godine, ICC izdaje uhidbene naloge za izraelskog premijera Benjamina Netanyahua i bivšeg ministra obrane Joava Galanta zbog sumnje u ratne zločine i zločine protiv čovječnosti. To je kap koja je prelila čašu. Sud je mislio da je zakon isti za sve i da je cilj osuditi i zatvoriti svakoga kome se dokaže da je sudjelovao u genocidu ili drugim kaznenim radnjama. Međutim, prevario se. Promptno nakon izdavanja uhidbenog naloga, dakle niti mjesec dana nakon, u prosincu 2024. SAD uvodi sankcije protiv 2 ICC-ovih sudaca zbog njihove umješanosti u takozvane politizirane akcije protiv Izraela. 6. veljače 2025. predsjednik Trump potpisuje izvršnu naredbu kojom se uvode sankcije ICC-u, optužujući ga za ilegalne i neutemeljene akcije protiv SAD-a i Izraela. Mjere uključuju zabrane ulaska i zamrzavanje imovine osoblju suda. U lipnju ove godine 3 sutkinje iz ICC-a iz Kanade, Ugande i Benina podnose tužbu protiv američke vlade na Saveznom sudu u New Yorku, tražeći da se sankcije prema njima proglase nezakonitima. U tužbi navode da su sankcije dovele do financijske smrti jer su im blokirani bankovni računi, kreditne kartice i pristup osnovnim uslugama. Postoji i tužba udruga za zaštitu ljudskih prava koji tvrde da sankcije predstavljaju kršenje prvog amandmana. Ovo je ujedno i podsjetnik na 2020. godinu kad je sud blokirao jednu sličnu Trumpovu naredbu. Sjedinjene države pokrenule su intenzivan diplomatski pritisak na sve zemlje članice Međunarodnog kaznenog suda, prijeteći im sankcijama ukoliko i ukidanjem pomoći ako ne istupe iz suda. Ovo, kako kažu, predstavlja najozbiljniji napad na multilateralni sustav od njegovog osnutka. Upozorenja stižu iz akademskih i političkih krugova diljem Europe. Stručnjaci ističu da ova kampanja nije obrana suvereniteta, već pokušaj SAD-a i njenih saveznika da dobiju licencu ili dozvolu za kršenje međunarodnog prava. Nizozemska i EU izrazile su zabrinutost i podršku Međunarodnom kaznenom sudu, a Španjolska je zatražila aktivaciju mehanizama za zaštitu od američkih sankcija. Dobro su se sitili napokon.
SAD predvođena državnim tajnikom Markom Rubiom i predsjednikom Trumpom optužuje ICC za prijetnju suverenitetu, jer sud, vidi čuda, pokušava procesuirati američke vojnike i dužnosnike te izraelske lidere. Međutim, kritičari ističu licemjerje jer SAD bez problema koristi vlastite sudove za procesuiranje stranih dužnosnika. ICC se našao u nezavidnoj poziciji. Njegovi suci su pod sankcijama koje im onemogućuju normalan život, a sam sud je suočen sa egzistencijalnom prijetnjom. Cilj američke administracije je jasan: spriječiti da međunarodna pravda ikada dosegne slučajeve koji uključuju SAD ili Izrael. Glavni tužitelj Međunarodnog kaznenog suda Karim Khan javno je govorio o prijetnjama koje je primio od američkih senatora. Navodi se da je tijekom telefonskog razgovora u svibnju 2024. senator Lindsey Graham, pokoj vječni darujmo gospodine, rekao Khanu da je ICC za Afriku i zlikovce poput Putina, a ne za demokracije poput Izraela, te da će ga sankcionirati ako nastavi sa postupkom protiv Izraela. Osim pojedinačnih prijetnji javnosti je poznato i pismo koje je 24. travnja 2024. uputilo Khanu 12 republikanskih senatora, američkih naravno. U njemu se izravno prijeti: ciljajte Izrael i ciljat ćemo vas, te se spominju sankcije i zabrane ulaska u SAD za njega, njegove suradnike i obitelj. Eto ga da, i obitelj je uključena u prijetnje. Ovo je u potpunosti mafijaški stil, ali pod krinkom politike. Uostalom, ko kaže da političari ne mogu biti ujedno i mafijaši? Potpisnici pisma su senatori Mitch McConnell, Tom Cotton, Marsha Blackburn, Katie Bott-Britt, Ted Budd, Kevin Kramer, Ted Cruz, Bill Hagerty, Pete Rickards, Marco Rubio, Rick Scott, Tim Scott, eto ga, skupina mafijaša. Khan je izjavio da ga je u travnju 2024. tadašnji ministar u britanskoj vladi Cameron upozorio da bi zahtjev za uhidbenim nalozima bio poput bacanja hidrogenske bombe, te da bi Ujedinjeno kraljevstvo moglo otvoreno odgovoriti povlačenjem financiranja i istupanjem iz Rimskog statuta. U izvješćima se još i navodi da su nizozemske vlasti Khanu održale sigurnosni briefing upozorivši ga da je izraelska obavještajna služba Mossad aktivna u Hagu i da predstavlja potencijalnu prijetnju njemu i njegovom timu. Britansko-izraelski odvjetnik Nicholas Kaufman navodno je u svibnju 2024. upozorio Khana: ako ne odustanete od naloga, uništit će vas i uništit će sud. Khanova supruga, koja je bila prisutna, opisala je to kao jasnu prijetnju. Ove prijetnje i politički pritisci dogodili su se neposredno prije nego što je Khan podnio zahtjev za uhidbene naloge u svibnju 2024. a koji su na kraju izdani u studenome iste godine. A di smo trenutno? Danas ili sada u ovom trenutku Karim Khan je suspendiran. Zapravo od tada je suspendiran, od ima prije 2 godine, a sad je smijenjen sa dužnosti u
to je bilo u srpnju ove godine, nakon istrage, nije zapravo ni bilo nikakve istrage, od navodnom seksualnom nedoličnom ponašanju. Bye bye Kan. Sudovi su dakle neovisni dokle rade šta im se kaže, mimo toga jok. Dakle, neki kažu da se ponovo uvodi zakon jačeg, a ja opet mislim da taj zakon nikad nije ni prestao postojati, jer u životinjskom svijetu vlada jači. Što vi, dragi slušatelji, o svemu ovome mislite, ako uopće nešto mislite? Hvala vam na pažnji, nadam se da ste naučili nešto pametno, da ste čuli nešto pametno, da ste nešto o sebi saznali više ili možda o svijetu oko nas. Ako niste sve zapamtili, poslušajte emisiju ponovo u nedjelju u 12 sati na valovima Radio Brača. Sve ostale emisije pogledajte ili poslušajte na YouTube i Facebook kanalu Dražen Kasalo. Do sljedeće emisije stojite dobro, sjedite dobro, lezite dobro, kupajte se, sunčajte se, nemojte se dešperavati, živcirati i čujemo se ponovo za 7 dana. Srdačan vam pozdrav od Dražena i Žele. Čovječanstvo na raskrižju.